Pažnju javnosti privukla je jučer vijest da je u Puli zabranjen koncert Mejaša. Tim se povodom oglasilo povjerenstvo za programe u prostorima kulturno-povijesnih spomenika grada Pule. Evo njihovog priopćenja. U postupku utvrđivanja programa koji će se održati u prostorima kulturno-povijesnih spomenika u gradu Puli u 2023. godini, Povjerenstvo za programe u prostorima kulturno-povijesnih spomenika grada Pule, osnovano 27. veljače 2014. godine, utvrdilo je ispunjavanje kriterija programa koje su predložili organizatori te predložilo programe i uskladilo termine održavanja u svim kulturno-povijesnim spomenicima tijekom ljetne glazbeno-scenske sezone. Interes za održavanje programa u svim prostorima kulturno-povijesnih spomenika u gradu Puli u 2023. godini znatno je veći od broja raspoloživih termina. U situaciji kada nije moguće održavanje svih predloženih programa, bila je nužna selekcija programa koji će se održati. Obzirom na ograničeni broj termina te na posebnu potrebu usklađenja termina održavanja programa u prostoru Povijesnog i Pomorskog muzeja Istre i prostoru Malog rimskog kazališta koje se uskoro otvara u neposrednoj blizini, što dodatno ograničava broj raspoloživih termina, Povjerenstvo je u okviru svoje nadležnosti i ovlaštenja izvršilo selekciju svih zaprimljenih prijava, uskladilo termine održavanja programa te predložilo programe za održavanje u prostoru Povijesnog i Pomorskog muzeja Istre za 2023. godinu. Slijedom naznačenog, povjerenstvo nije zabranilo održavanje niti jednog programa, pa tako niti održavanje koncerta Mejaša koji je predložio organizator Incognito Agency. U ime povjerenstva za programe u prostorima kulturno-povijesnih spomenika, ovo je poručila Emina Popović-Sterpin, predsjednica povjerenstva.